Ljudi, još novi klip na ovom kanalu. Danas ću vam pokazati, kao što vidite u naslovu klipa, kako da koristite green screen u Vegasu. Znači nešto što je green screen, na primjer like ili ono sub što vam izleće. Ako ćete to da imate u klipu, ali onako stoji zeleno, ne znate kako da iskoristite. Ja sam tu, razumeš? Pustiš ovo, ti ne biti. Sad ovako, ja sam ovdje, imam ono Antesione meme, verovatno ste vidjeli kao ili iz GTA kad prećete misiju, ono Mission Respect, ono PSED, Mission Respect, to. Pa sad ovako, ja sam sad ovdje uzeo neki samp kad smo robali banku, klip, Zlataru, i i sad kako vidite, čim počne klip, sve to ide normalno, čuje se što se dere Vito, seljak, i Mission Respect, ali ima ovo zeleno, razumiješ. I odete sad ovdje na, znači video FX, ne znam kako se kaže, idete chroma keyer, idete, ako je green screen, pošto ima i blue screen, idete ovo green screen, to samo prevučete na ovo, na GTA Mission Respect. Sad ovako, vidite kako je malo sjebano. Uzmete ovako na ovu, kliknete na boju, kliknete ovo i ovdje, tako. I sad je brightness i sve je full, znači ide klip sve normalno onako. Čekaj, se dere, jebem ga ust. I mi na primjer kada robamo stavimo kao Mission Respect u ono pesmi i to kazno. I tu ide sve zvuk, sve full, dobro odrađeno i to je to. Znači nema nikakve neke logike, dobacujete neke glupa sranja. I kao što vidite nije ništa teško naučiti, mislim baciti, tako da to je to što ću klipa nastavno pomogao. Vidimo u sljedećem, pozdrav!